Na području današnje Rumunije srpska manjina, kako pokazuju mnogi izvori, u kontinuitetu živi više od jednog milenijuma. O tome svedoče mnogobrojna srednjovekovna, kulturna i druga blaga, najvećim delom nastajala u staroj aradskoj i temišvarskoj eparhiji. Broj Srba je ovde, nažalost, u stalnom opadanju. Prema novim podacima, u Rumuniji živi oko 30.000 pravoslavnih Srba i blizu 7.000 karaševaka, slovenskog življa koje mnogi ubrajaju u Srbe, ali katoličke veroispovesti. Većina Srba je smeštena u rumunskom delu Banata, najčešće uz granicu od Đerdapske klisure, zatim oko Temišvara, pa sve do iznad Arada i prema Tromeđi sa Mađarskom. U samom Bukureštu smatra se da Srba ima tek nekoliko stotina. Centar njihovog kulturnog i svakog drugog nacionalnog okupljanja i delovanja nesumnjivo je Temišvar. Mnogi smatraju da svaka ozbiljnija priča o životu Srba u Rumuniji započinje upravo ovde u Temišvaru. Ovaj grad, drugi po veličini u Rumuniji sa oko 500.000 stanovnika, centar je svih srpskih nacionalnih aktivnosti. Odavde je u svet krenuo Dositelj Obradović, ovde je škole učio Branko Radičević, ovde je živeo i radio Jakov Ignjatović, Đura Jakšić se učio slikarstvu, ovde je počeo da piše pesme Miloš Crnjanski i mnogi drugi. Srpsko ime i srpska kultura veoma su prisutni ovde. Grad je dugo, sve do 1919. bio u sastavu Austrougarske monarhije, što pokazuje i veliki broj velelebnih starih zgrada izgrađenih u habsburškom stilu. Na trgu Ujedinjenja ili u samoj njegovoj blizini nalaze se i glavna sedišta srpskih udruženja i organizacija. Tu su između ostalih uz pravoslavni vikarijat, srpski klub, Savez Srba, biblioteka, redakcija Naše reči i drugi. Kažu da Srba u Rumuniji danas verovatno ne bi ni bilo da nije bilo Srpske pravoslavne crkve. U ovoj ovde sabornoj crkvi koju vidimo iza nas, svake nedelje na liturgiji okupi se više stotina Srba vernika. Kažu da je crkva još lepša iznutra. Pogledajmo kako to izgleda. U crkvi smo zatekli starešinu crkve, gospodina Miroslava Stojkova. Gospodine Stojkov, mi smo malo zakasnili na ovu nedeljnu liturgiju. Kako to izgleda? Pa kod nas je nedeljna liturgija, mislim, svečana zato što se sakupljaju naši vernici i dolaze u dosta lepom broju i danas bilo je oko 200 osoba u crkvi. Ima nedelje kad su više, kad su manje, ali ipak ta vera još postoji kod naših vernika. Kažu da nije bilo Srpske pravoslavne crkve, da Srba u Rumuniji ne bi bilo uopšte. Da li to tačno? Pa tačno je to, jer nije to samo reč u Rumuniji. To možemo gledati u svakoj jednoj državi. Ona država koja ne poštuje svoju veru, ne poštuje svoje običaje, ne poštuje svoju kulturu, ona država nestaje. Ali mi smo ti koji živimo u jednu pravoslavnu državu, a to je pogotovo rumunski narod koji je jako pobožan narod i ovde crkva imala je svoju reč o očuvanju naroda, i u prošlem uređenju i današnjem i sve kroz vekova ona je bila jedina koja je sakupljala i čuvala svoj narod u svoju veru i kao narod, narodnost, jezik i sve što je vezano za jednog naroda. Da li je broj vernika u porastu ili u opadanju? Pa ovde ne možemo se pohvaliti, u opadanju je zato što kod nas Živimo u Banatu gde ljudi ne žele da imaju decu i to je, mnogo su stari, malo ih je mladi, malo se rađaju deca i tako da smo u opadanju svakako. U Temišvaru postoje 3 srpske pravoslavne crkve, sve sazidane između 1746. i 48. godine. Ova saborna crkva sazidana je na temeljima stare crkve koja je zbog kuge koja je tada harala gradom 1727. spaljena zajedno sa episkopskim dvorom. Nešto kasnije, na istim temeljima, 1748. Srbi su izgradili novu crkvu. A mi još imamo 54 crkava, 5 manastira. U svim tim crkvama služi se liturgija, imamo sveštenstva svugde, ima nekoliko od parohija koja je već opao je broj na 10-15 porodica, ali i tamo se jednomesečno služi, idu sveštenici iz bližnjeg mesta i tamo tako da se služi i u njima. Uspevate li održavati sve te objekte? Pa uspemo, mislim, za sada, hvala Bogu, one su sve u dobrom stanju, oprave se, brine se o njima, tako, posećuje se od svojih vernika, tako da one su sve jako u dobrom stanju. U okviru Srpske saborne crkve u Temišvaru veoma aktivno deluje na daleko poznati hor, koji u svom repertuaru neguje ne samo duhovne, već i svetovne pesme. Hor je osnovan negde pre 150 godina, znači negde u drugoj polovini 19. veka. I do sada sa kratkim prekidima neprestano je funkcionisao ovdje kod nas u okviru naše crkve. Koliko ima članova? Pa mi smo negde između 35 do 40 članova. Inače hor je sastavljen, članovi su od mladih, gimnazijalaca, studenta, profesora, univerzitetskih profesora pa do penzionera. Priključili smo se, cela moja porodica, od samog početka aktivnosti, obnovljene aktivnosti ovog hora. To je bilo ravno pre 5-6 godina i od tada, eto, stalno aktivišemo u ovom horu naše Srpske saborne pravoslavne crkve u Temišvaru gradu. Kako često imate vežbe, nastupe i pripreme? Pa uglavnom jednom nedeljno po glasovima, ali kada slede neka takmičenja, neki specijalni programi, onda se sastavimo 2 puta nedeljno, vežbamo. Repertoar, većina naših pesama, znači to su duhovne pesme koje pevamo svake nedelje u okviru našeg bogosluženja na liturgijama. Autori su Mokranjac, Kornelija Stanković, imamo Isidora Bajića, a pored ovoga imamo i svetovne pesme naših poznatih autora, to su ili naše narodne pesme obrađene, zatim imamo patriotske pesme, tako. Gde nastupate? Inače, ne svake nedelje nastupamo u okviru našeg hrama, a inače nastupamo, ako smo pozvati, na našim slavama, po selima i tako, gde smo pozvani, na krštenjima malo ređe i na venčanjima inače. Bili smo boravili u inostranstvu, nastupali tamo negdje? Bili smo u Mađarskoj pre 2 godine, ove godine bili smo u Jugoslaviji, u Sremskim Karlovcima, tamo se održavao jedan festival pravoslavne duhovne muzike, gdje smo bili pozvati. Očito su vam dobre veze sa maticom? Pa do nekle dobre, mogli bi biti i bolje. Koji su vam problemi? Pa uglavnom problemi su ti da, mislim, ono, da se spojimo sa onim društvima koje pevaju ovakve vrste muzike kao što mi pevamo. Imate li podršku? Pa, donekle nas oni podržavaju, inače najviše nas podržava Srpski savez i dalje iz naše zemlje. Za današnju državu Rumuniju, koja je pre nešto više od decenije krenula putem izgradnje demokratskog i slobodnog društva, živote su položili i mnogi Srbi. Pobuna protiv Čaušeskuovog krvavog režima decembra 1989. započela je upravo krvavim sukobima u oblastima Temišvara i Arada, gde je osim srpske i mnogo drugih manjina. Pred samu novu godinu, 1989. dok su meci još zviždali po ulicama Temišvara, osnovan je Demokratski savez Srba u Rumuniji, danas sa izmenjenim nazivom Savez Srba u Rumuniji. Kao nepolitička organizacija društvenog, kulturno-umetničkog, književnog i prosvetnog karaktera, ovaj savez je jedina organizacija u Rumuniji koja predstavlja srpsku zajednicu u odnosu sa rumunskim vlastima. Pod okriljem saveza organizuju se i izvode sve važne manifestacije i aktivnosti Srba u Rumuniji. Jedan od danas možda najpoznatijih i najangažovanijih Srba u Rumuniji, pokretač mnogih aktivnosti naše manjine u ovoj zemlji, književnik i, ono što je još važnije, poslanik u rumunskom parlamentu, gospodin Slavomir Gvozdenović. Gospodine Gvozdenoviću, da li rumunski ustav danas pruža dovoljno mogućnosti za ispoljavanje nacionalnih posebnosti manjina u Rumuniji? Sigurno, upravo ste, pruža nam mnogo mogućnosti i predviđeno je u ustavu da mi imamo ta svoja prava. Sad pitanje je kako ih ostvarujemo i koliko umemo mi da ih ostvarujemo i koliko su mogućnosti da ih ostvarimo na terenu, što se ono kaže, ali najviše zavisi od nas samih i ja verujem da smo dobar deo toga iskoristili, a da ponešto možda možemo učiniti bolje i u narednom periodu. Znači, dovoljno prava, ali možda malo para. Dovoljno prava, para nedovoljno, kao nažalost što je situacija i u Rumuniji i u Srbiji, nikad dovoljno para za toliko aktivnosti, toliko poslova srpskih koje bismo želeli da posvršavamo dok još možemo, dok nas još ima onih koji to mogu da urade, da bar tog srpskog posla što manje ostavimo svojoj deci, a da oni mogu da urade nešto drugo, eto, imajući jedan primer pred sobom. Poznato nam je da ste veoma aktivni u parlamentu. Koji su vaši osnovni zahtevi u parlamentu kad ste u zasedanju, kad istupate? Pre svega sa problemima srpske manjine sa ovih prostora, a hvala Bogu imamo ih dosta, od vraćanja zemljišta do imovine crkvene, do školskih zgrada, do onoga što nam je pripadalo. Nisu to jedini problemi naši, tu su problemi puteva, tu su problemi povezivanja ljudi, tu su problemi povezivanja dve države, ali želeo bi da kažem da smo imali mogućnost posredstvom poslanika srpskog sa ovih prostora da kažemo i šta nas sve boli, dignemo svoj glas i iznesemo istinu o Kosovu prilikom NATO agresije na Jugoslaviju i na naš narod. Ali kažem još jedan put, naše su problemi najvažniji koje iznosim i u tom kontekstu imao sam mogućnost da govorim i o odnosima dve zemlje i o potrebi otvaranja novih carinskih prelaza između Rumunije i Jugoslavije, jer su ovo jedina dva suseda koja nisu za ovih 10 godina otvorila ni jedan granični prelaz nov, niti su prekategorizirala neki od onih starih, a to nas Srbe sa ovih prostora mnogo žalosti i mi se nadamo da će Matica tome dati dovoljnu pažnju prilikom sljedećih diplomatskih političkih kontakata, a oni su brojni između dve zemlje i ja se nadam da će to biti od koristi i za srpsku manjinu u Rumuniji i za rumunsku u Jugoslaviji. Koji su vam osnovni problemi? Sigurno na prvo mjesto jeste naše školstvo. Smatram da temelji naše kulture jesu naše škole, jeste naša srpska gimnazija Dositelj Obradović posebna te vrste u svetu, u srpskom rasejanju, i da ništa ne bismo mogli da uradimo, čak ni ovoliko koliko smo uradili, ni ovako kako smo uradili, da nismo imali te srpske škole. Primjera radi samo, imamo oko 30-ak pisaca srpski u Rumuniji, nijedan nije da završio školu, a da to nije bila srpska škola. Nijedan koji je napisao jednu knjigu, jednu stranicu, mora da prođe kroz srpsku školu, da li u svom zavičaju ili u Temišvaru, a velika većina nas prošla je kroz srpsku gimnaziju, velika većina, uz 2-3 izuzetka, svi smo i srpsku gimnaziju završili u Temišvaru, što je izuzetno važno. Nastava na srpskom jeziku u Rumuniji ima tradiciju od skoro 250 godina. U tom dugom i bogatom postojanju posebno mesto zauzima srpska gimnazija Dositelj Obradović. Temelji niže i više gimnazijske nastave postavljeni su 1934. A ime najvećeg srpskog prosvjetitelja Dositelja Obradovića ova škola nosi od 1990. godine. I zašto se odlučila da upišeš ovu gimnaziju? Zato što mnogo volim književno srpsku, volim mnogo da čitam, a i roditelji su mi Srbi. Moja mama je Srpkinja i želio sam da nastavim srpsku školu. Učim ovde zato što moj otac mi je želeo da dođem ovde, da učim. On je Bugar. Čuo sam da ste došli iz Srbije. Zašto baš? Zar u Srbiji nema gimnazija? Ima, ali... Ali ovo najbolje? Ne, dobro, ali došao sam ovde sa roditeljima i... Došao sam u srpsku školu. Razred je sačinjen od 24 učenika, nisu svi Srbi, neki potiču iz mešovitih brakova, neki su Rumuni. Imamo različit način pristupa i rada sa njima. Neki uče srpski dopunski, neki prate nastavu redovno. Inače, želja je da ih sve uklopimo u svakodnevnu nastavu i da svi polažemo maturu na srpskom jeziku. Kako je interes vaših đaka za istoriju? Učenici su zainteresovani za istoriju. Znači, očigledno da znaju njihovo poreklo, odakle su, ko su, odakle su došli. To je dobar. Da li je opada učenika u panstvu? Mislim da opada. Šteta je što smo sve manje i manje. Koji je razlog tome, po vašem mišljenju? Bela kuga. Nema razlog. Nastavlja polako. U hlapanju srednjeno... Mnogi su osnovni braća, Romuni, mešani brakovi, to je... Kako je ocenu daju vašim đacima ispoznavanje istorije? Osmicu. Znači dobro je, ali može i bolje? Može i bolje. Ovo mesto uvijek za bolje. S kojim se problemima suočavate u vašem radu? Velike probleme. U ovoj školi, znači od kada smo se odvojili od Domovske gimnazije gde smo bili kao sekcija, nismo dobili laboratoriju hemije. Imamo ovde jedan kabinet za biologiju, u okviru kojeg imamo nešto od substanci hemije, veoma skromno pribor, i to možda samo za demonstracijne oglede ili eksperimente koje profesor izvodi. Nemam dovoljno pribora da bi svaki đak to izvodio. Normalno u tom kabinetu biologije nema stolovi za hemiju sa slavinama, plinom, da bi svaki đak ili grupa đaka, znači radili pokrupno, onako 4-5 đaka radili same eksperimente, tako da... Očito se to odražava i na kvalitet nastave. Naravno. To sve vidite kad se ode na fakultetu, znači kada se odavde ode na fakultetu, prve godine je mnogo teško. Šta bi trebalo učiniti da bi bio taj nivo znanja bolji? Prvo uslovi. Moramo uslove, znači što se hemije tiče konkretno, to laboratorija hemije koja mora da se sredi. Ovde čekamo pomoć, znači možda je to i od Vlade Srbije, odavde je to tako neki sponzor, ako može nešto da nam se pomogne. Kakav je interes učenika za nauk? Pa interes se pokazuje pozitivan, eto deca dolaze u crkvu za praznike, za nedelju, vidi se ne pričešće, evo baš ove nedelje deca se pričešćuju svakog dana jedno hodno odelenje, znaju to poste i tako, znači to je i razlog i vidi se po tome da se deca zainteresuju o tome. I šta posle gimnazije? Mnogo sam razmišljala i možda ako uz pomoć ili države ili škole možda bih nastavila fakultetu Jugoslavije. Verovatno fakultet sporta. Pa mislila sam da upišem srpski, engleski ili ne znam sad sigurno, ali voljela bih da nastavim, ne znam, nešto, budem profesor srpskog jezika ili tako nešto. Koliki je procenat Srba u visoko školskim ustanovama s obzirom na njihov ukupan do stanovništvu u Rumuniji? Da li su oni dovoljno prisutni u visokom školstvu? To je neka činjenica koja posebno nas raduje kao pripadnike srpske manjine. U našem živu, u srpskom živu, u našoj manjini ima veliki procenat ljudi sa visokim obrazovanjem. Ima nas prisutnih svuda, maltene u svim segmentima našega društva. Ima nas i profesora, ima inženjera, ima lekara, ima umetnika, ima književnika, pesnika i tako dalje. Tako da to je neka činjenica koja nas, srpsku manjinu u Rumuniji, izdvaja u odnosu na druge manjine po tome što, kažem, imamo veliki broj ljudi sa višom stručnom spremom. Recimo, kao podatak može da vam posluži i činjenica da u svakoj univerzitetskoj godini, gledano ovako po godinama, ima oko 50-ak naših studenta. A mi koji radimo u visokoj nastavi, ima nas negde 20-ak, možda i više, samo u Temišvaru i okolini. Ako bi izbrojili one u Bukureštu i u drugim univerzitetnim centrima, stvorila bi se jedna slika o intelektualnom potencijalu naše srpske manjine ovde. I jedna od činjenica, jedan od pravaca u kom deluje Savez Srba u Rumuniji je upravo to iskorišćavanje tog intelektualnog potencijala naše manjine u Rumuniji. Da se to može smatrati zadovoljavajućim ili može i bolje? Pa znate šta, uvek čovek koji nešto postigne u životu, on teži nečem boljim, nečem kvalitetnim, novim i tako dalje. Tako da i mi nastojimo da poboljšamo i tu situaciju. Ali ne možemo reći da nismo zadovoljni onim čime smo do sada postigli, ali kažem, uvijek ima nešto za bolje. Zato što će odnosno na raniji period je bolje? U odnosu na raniji period je bolje, tu je ovo izvesno otvaranje doprinelo da i naši mladi počinju drugačije da razmišljaju o školi i o obrazovanju kao takvom. Gospodin Radan, vi ste profesor srbistike na Filološkom fakultetu u Temišvaru. Koliki je interes studenta za taj predmet? Da vam kažem, interes postoji. Prvom redu tu dolaze absolventi koji su srpskog porekla sa ovog prostora, obično absolventi srpske gimnazije, ali ne samo. Međutim, ima i Rumuna, istino manjem broju, koji su zainteresovani za izučavanje srpskog jezika i književnosti, što nas raduje. Ja mogu vam reći da je srpski jezik i književnost počeo da se proučava na Zapadnom univerzitetu, onda u Temišvaru počeo od 1992. godine, onda je imao status B specijalizacije. Međutim, od 1999. godine on je dobio status A specijalizacije, dakle, od 1999. godine mi smo praktično odsek za srpski jezik i književnost. Što je svakako bolje za ovaj predmet i nadam se da će u buduće biti bolje. Postoji li saradnja nastavničkog osoblja sa nastavnicima iz Jugoslavije? Znate šta, između naših univerziteta državnih, ali i privatnih, i univerziteta iz Srbije, tu mislim na Beograd, Novi Sad i Niš, potpisani su sporazumi saradnje. Međutim, ovi sporazumi ne mogu da ožive ako su oni na globalnom generalnom planu. Već oni ožive i materializuju se samo nekim ličnim vezama i to je po meni i pravi put, jer čovjek nađe svog korespondenta sa drugog univerziteta ukoliko ima neke zajedničke preokupacije, neka zajednička interesovanja o nekoj tematici naučnoj i tako dalje. Tako da su to, na kraju krajeva, su i one prave veze koje se uspostavljaju između naših univerziteta. Sigurno da i tu ima mesta za bolje. Naprimjer, mi stalno potenciramo tu činjenicu da bi mogli naši nastavnici da budu pozvani na univerzitetima u Srbiji, u matičnoj zemlji, u vidu neke saradnje, možda po tom sistemu visiting profesor ili neke saradnje, ili možda da im se omogući boravak nekoliko dana, ne pod nekim jako pretencioznim uslovima, ali da im se omogući dokumentovanje u bibliotekama Srbije, možda u biblioteci Matice Srpske u Novom Sadu i tako dalje, što bi nama koristilo. Opet ima nas tu 10-ak ljudi koji se bavimo istorijom ovih krajeva, kulturnom istorijom i tako dalje, i za koje imamo potrebe da radi dokumentacije. Prema svim zvaničnim ocenama, prijateljstvo Rumunije i Jugoslavije je duga tradicija. Ove dve susedne zemlje nikada u istoriji jedna protiv druge nisu ratovale i nikada nisu imale granične i druge sporove. Možda jedino tamnu senku baca period rezolucije Informbiroa, odnosno takozvana epoha predsjednika Deža, nastavljena sa Čaušeskuovom diktaturom, kada su Srbi u Rumuniji doživjeli najžešći progon. Baragonska golgota se desila Srbima 1951. godine. U tom periodu hladnog rata, kada odnosi između Rumunije i Jugoslavije nisu bili najsrdačniji, ako mogu tako da se izrazim, došlo je do tog masovnog preseljavanja stanovnika iz pogranične zone prema Jugoslaviji u jedan kraj na oko 500 km od Temišvara, u takozvanu Baragansku pustinju. Čega je to urađeno? Pa to je bio period hladnog rata, bio je period raskolučavanja u poljoprivredi, bio je period sukoba između komunista Rumuna i komunista Jugoslovena, a sve to najverovatnije na preporuku starije braće komunista Rusa. Da li su samo Srbi stradali u Baraganu ili drugih naroda je tu bilo? Ne. Sem Srba najviše je stradalo Rumuna. U Baraganu. Ukupno je bilo deportovano preko 45.000 duša. Najbrojniji su bili Rumuni, posle Nemci i treći po broju Srbi. Međutim, proporcionalno prema broju stanovnika, najviše je stradalo Srba. Revolucijom 1989. stanje u Rumuniji promenjeno je na bolje, pa time i položaj same srpske manjine. Sadašnje zakonodavstvo dozvoljava svim nacionalnim manjinama u Rumuniji da se organizuju u svojim organizacijama, čak više država pomaže finansijski funkcionisanje i rad dotičnih organizacija nacionalnih manjina. Međutim, dolazi do nekih teškoća u konkretnom sprovođenju tih prava koje uživaju nacionalne manjine. Pa razlozi su brojni, od nesnalaženja, da tako kažem, samih pripadnika nacionalnih manjina, od neiskustva njihovih lidera i vođa, do onog straha koji postoji još da ako će nešto preduzeti, možda će im se nešto i desiti. Nedavno sam video Crnjanskog, ogrnut kamenim kaputom, prolazio je sa budućim pesnikom Trgom ujedinjenja. Ovde na prvom uglu dočekivali smo gospođice, njihovih šeširi i tesan hod kaldrmom. U onoj lipi jeste onoj sred saborne porte Začikavali smo popove i pčele polenom od vuka. Blagi Bože, dok je pekelijanuma se je treslo od smeha. Na drugom uglu načičkani balkoni. Poceli su nas dan košulje oficirskih žena dojile vinom. Tu je bila naša škola o Olimpu i bunar za spuštanje pesme o ruži i seobama. Kakva panorama hipermodernizma. Na trećem smo uglu zlatouste filozofe na dogovor zvali, na svođenje računa, žudno pero premetali u krilo, sabirali zarez, beleg, slovo. Čuj mladi pesniče sine, uvek preticalo, antikvarnica, crkva, uzvišeno tajanstvo Narodne biblioteke, dobronamerno drvo, čega sve nije bilo. Psovale nas jednom u lokalnom listu srpski. I šta, zar nisu i Đuru i Lazu i druge raskamenjenike, a trg je bio na 4 ugla. Srpsko pesništvo i književnost na ovim prostorima mnogo je starije od Vuka i Dositelja. U Aradu, Temišvaru i drugim gradovima živjeli su i stvarali, na kraće ili duže vreme boravili, gotovo svi značajni Srbi 18., 19. i 20. veka. Srpske pesme. Dakle, pišu, očekno pišu srpske pesme odvasput. Naravno, na startu ima i izvesnih specifičnosti našeg podneblja. Ali, uglavnom, pišu, očekno pišu sve srpske pesme. O čemu vi pišete? Uopšte gledano, problem je život sad, juče i sutra. Bilo da se radi o poeziji, bilo da se radi o prozi. Na tome ima izvestnih stvari koje hteli ne hteli donosimo, a to je život izvan matice. Čini mi se da je ovdje posebna specifičnost, ne samo što se mene tiče, nego i mojih kolega uopšte. Naročito u mlađoj poeziji Srba u Rumuniji osjeća se prekid sa korenima. Tih korena još uvek ima, ali su teme raznovrsnije. Verujem da tu nisam jedina, tu su i moje kolege, naročito pripadnici kružoka Dimitrije Tirov, gde se još jače to osjeća. Možda kod mene, pojavila sam se negde u 80-ih godina, još ima tih prizvuka nacionalističkih stihova, da tako kažem. Ne stidim se toga i čak sam ponosna na svoje poreklo. Ali nekako smo mi odškrinuli vrata prema poeziji u suštini, prema svim velikim temama. Sad, koliko smo do toga stigli i uspjeli da uradimo, neka odluče drugi, oni koji čitaju. Mi je teško čuvati nacionalni identitet Srba u Rumuniji konkretno. Da se gubi taj identitet? Ne, ja mislim da je lakše nego u Srbiji. Jer ljudi koji ne žive u svom zavičaju, da tako kažem, mnogo jače osjećaju svoje korene i mnogo jače znaju ko su i čuvaju to. Srpska pisana reč nesumnjivo ima veoma dugu tradiciju na ovim prostorima, a srpska štampa u Rumuniji je po mnogima među najstarijima u svijetu. Naša reč jeste nedeljnik Saveza Srba u Rumuniji, to je nedeljni list. Rekao bih da je u jednom normalnom formatu od 1. augusta, kada sam došao kao glavni odgovorni urednik lista. Promenili smo imidž, prvo smo radili na, da kažem tako, na grafičkom izgledu, a potom smo, kad smo to odradili, taj posao odradili, onda smo prešli normalno na promenu stila i na druge kombinacije. Pokušamo da budemo dinamični, da pružimo našim ljudima sve ono što bi ih interesovalo, da budemo konkurencija rumunskim listovima, to je jako bitno. Kojim se temama bavite, koje rubrike sve imate? Tematika je raznovrsna. Počev od pregleda jugoslovenske štampe, pa do recimo sporta, do alternativne medicine do, recimo, poljoprivrede. Imamo 2 stranice za mlade, pozitivna energija, riznicu pravoslavlja i tako dalje i tako dalje. Regionalni centar Rumunske nacionalne radiotelevizije sa sedištem u Temišvaru okuplja redakcije nacionalnih manjina koje prave programe na svom jeziku. Televizija Rumunije u Temišvaru je regionalni studio i hvala Bogu do januara ćemo imati regionalni program za Banat. Naravno, naš program ima 3 odseka. Odsek je za mađarsku, nemačku i naravno srpsku manjinu ovdje u regiji. Ime programa je Banatika. Tako imamo informativni program, tekuće događaje, kulturni program i također zabavni program, program za mlade. Programs for young people, education. It is for the first time in the history of this studio we have regional program broadcasted in the region. This is a very important moment. Ovo je veoma značajan trenutak za nas i također naša šansa da budemo pravi novinari, prava televizija za pravu publiku. Ja uređujem program na jezicima nacionalnih manjina, a radim kao urednik, pripremam emisiju na srpskom jeziku. U okviru ovog programa za nacionalne manjine imamo emisije na mađarskom, nemačkom i srpskom. A sadržaj ovih emisija je u prvom redu usmjeren prema tome da što više onoga što mnogo znači za svaku od tih manjina prenese i ostalim gledalcima. Dakle, taj program se ne obraća jedino pripadnicima tih etničkih grupacija, već i široj publici. Dnevno imamo u okviru ovog regionalnog programa, znači kada se postavlja problem sopstvene frekvencije, imamo 2 sata programa dnevno, a na frekvenciji prvog kanala nacionalne televizije imamo 2 sata nedeljno. A u okviru tih 2 sata nedeljno na nacionalnom kanalu također se mogu pratiti emisije posvećene nacionalnim manjinama. Srpska redakcija ima 10 minuta programa na nacionalnom kanalu i 20 minuta programa na regionalnoj frekvenciji. Regionalni centar Temišvar ima potpisane ugovore saradnje sa televizijom Novi Sad, sa televizijom Segedin, a također i sa televizijskim centrom iz Užgoroda, iz Ukrajine. Dakle, mi na tom planu smo već pripremili dosta toga. Saradnja stvarno i funkcioniše, dakle nije samo deklarativna, nije samo na papiru. Izvršili smo razmenu snimljenih programa sa televizijom Novi Sad, također smo nešto uradili, a još postoje planovi da uradimo još više u domenu koprodukcije. Tako da ja se nadam da ćemo možda uspjeti u buduće, pošto evo mi smo nekako u razvoju, da uspostavimo i neku prisniju saradnju sa RTS-om iz Beograda. Povremeno tu je bilo i ima dosta tih kontakata i ponekad smo nešto zajednički radili, ali dobro bi bilo da to ipak narasta u nešto ozbiljnije i nešto konkretnije. Evo ovdje uz sam centar Temišvara nalazi se i generalni konzulat Savezne Republike Jugoslavije. Za njegovog domaćina, generalnog konzula, gospodina Miroslava Mitrovića, mnogi kažu da je veoma rado viđen ne samo među našim sunarodnicima, nego i među samim Rumunima. Uvek spreman za saradnju i za pomoć. Gospodine Mitrović, šta je to novo u odnosima naših dveju zemalja, Rumunije i Jugoslavije? Pa, posle nekoliko godina pada intenziteta i saradnje i odnosa između dveju zemalja, tokom ove godine imali smo dva vrlo značajna događaja. Pečat svemu tome dala je posjeta predsjednika Koštunice tokom leta ove godine Rumuniji i njegov boravak u Temišvaru. Istovremeno, Rumuniju je posjetio i premijer Savezne Republike Jugoslavije Pešić, ali istovremeno, eto, unazad 2-3 mjeseca imali smo 3-4 zasedanja međudržavnih komisija od značaja za perspektivu jugoslovensko-rumunskih odnosa. Znači, govorimo o jednoj novoj atmosferi, pozitivnoj, gde su politički faktori jasno dali do znanja da naše dve zemlje, koje imaju tradicionalno viševekovno prijateljstvo i obostrani interes, ulaze u jednu novu fazu tih odnosa. Kako se danas živi u Rumuniji? Šta se tu promenilo u posljednjih tih 10 godina njihove tranzicije? Pa, Rumunija je, kao Jugoslavija i druge zemlje sa ovog prostora, zemlja u tranziciji i prate brojne poteškoće i problemi. Prosečna plata u Rumuniji je oko 200 maraka, znači slično jugoslovenskoj, međutim troškovi su nešto veći. Rumunija ulazi ubrzano u tranziciju, u privatizaciju. To istovremeno prati i problem nezaposlenosti, visokih cena, visoke inflacije, dosta i socijalnih tenzija koji sad nisu nešto posebno došle do izražaja, ali su one tu latentne. Rumunija ima jednu orijentaciju evropsku, ovdje je sve više zapadnog kapitala. U samom Temišvaru trenutno živi oko 5000 stranih investitora, stranaca koji ofanzivno deluju na ovom prostoru. Također treba napomenuti da ima oko 300 jugoslovenskih privrednika koji traže tu svoju šansu. Tu su brojne komparativne prednosti, blizina tržišta, tradicionalni odnosi i poznavanja, ali i problemi koji prate i međusobnu razmenu. Kako je ta trenutna privredna i druga saradnja između naših dve zemalja? Pa ona je skoro na najnižem nivou u odnosu na protekli 10 godina. Kreće se negdje oko 150 miliona u oba smera uz naš veliki suficit. Ja to tumačim kao posljedicom embarga, sankcija prema Jugoslaviji, ali isto i nedovoljnim poznavanjem ovog tržišta koje je najveće na Balkanu. Znači, Rumunija je zemlja sa najvećim privrednim potencijalima, najmnogoljudnija, znači jedno veliko tržište gde jugoslovenski partneri tako svakako imaju veliku šansu. U kojim oblastima vidite najveće mogućnosti za privrednu saradnju? Pored tradicionalnih zajedničkih ulaganja, kad je reč o energetici, o mašinskoj industriji, svakako jedno od nezaobilaznih polja mogućnosti je saradnja u oblasti poljoprivrede, proizvodnje hrane, turizmu i kroz robnu razmenu koja je uobičajena jer se mi dobro poznajemo. Kako vidite značaj, odnosno ulogu manjine u toj saradnji? Ovdje posebno Temišvar i rumunski deo Banata je, a tu je puno srpskog življa. Pa kako se kaže uobičajeno diplomatskim jezikom, prisustvo rumunske manjine u Jugoslaviji i srpske u Rumuniji je važan faktor u razvoju bilaterale. Odnosi između dve zemlje imaju tu sadržinu bogatstva zahvaljujući upravo postojanju te dve manjine. Srpska manjina je jedina u svetu koja je jedinstvena, koja je dobro organizovana, koja ima veliku istoriju i kulturnu baštinu, ima značajan udeo u ukupnom razvoju Rumunije i naše su očekivanja da manjina dobije još značajniji status i razumevanje u matici zemlji. To znači i veću pomoć, veću komunikaciju, veću saradnju, posebno kad se radi o njihovom nacionalnom identitetu, očuvanju kulture i jezika. U Rumuniji je nekad bilo više kulturno-umetičkih društava, ali savremeni način života i sve veći prelazak sa sela u grad polako je menjao i navike. Savremeni tempo života sve je manje ostavljao vremena za brigu o očuvanju tradicija i folklora. Srpskih kulturno-umetičkih društava sada ima samo nekoliko u Temišvaru, uključujući tu i amatersko pozorište. Najpoznatije je amatersko kulturno-umetičko društvo Mladost, zatim tu su i Lale Samoriša, Temišvarski tamburaši i drugi. Našim sunarodnicima ovde, kako sami kažu, veoma teško pada često nedovoljna briga matice o njima, iako su tako blizu. Zaista su retki trenuci da im neko umetničko društvo, estradne zvezde ili pozorišna trupa iz Jugoslavije dođe u gostovanje. Tako i dolazak vršačke pozorišne skupine u vreme kada je snimana ova emisija spada u retke izuzetke koji samo potvrđuju pravilo. Da li mislite da dovoljno imamo teatra među Srbima ovde u Rumuniji i da li nešto uopšte znate o nacionalnom teatru izvrstva? Vrlo malo. Vrlo malo. Vrlo malo je jako retko dolazi. Bilo bi dobro da ste češće. Mi očekujemo onu specifičnu pomoć u onim segmentima gde nam Rumunija, nažalost, ne može kao država mnogo pomoći i očekujemo da se to uradi strateški, a ne stihijski kao do sada i da to urade institucije srpske države prema nama, a ne dobronamerni pojedinci ili prijatelji, jer to može biti, kažem još jedan put, korisno za trenutak, ali ne može rešiti dugoročno te naše probleme. Ja verujem da Srbija posle 5. oktobarskih promjena može toliko da učini prema nama, da učini taj kvalitetni pomak u odnosu na Srbe iz Rumunije i da povede računa, to je izuzetno važno, sve političke strukture i u Federaciji i u Republici i u Pokrajini Vojvodini, da smo mi strateški važna manjina svojoj matici, pogotovo kad su u pitanju sadašnji odnosi između Rumunije i Jugoslavije. U svakom slučaju, bez saradnje sa susedima nema ni ulaska ni u Evropu. Pa to se može vidjeti najbolje na ovom primjeru. Poznato je da regije iz Mađarske, Rumunije i Vojvodine sarađuju u okviru međunarodnog foruma Dunav, Prišti i Samoriš. To je jedan lakmus koji odgovara našoj zajedničkoj budućnosti. Ja sam duboko ubeđen da je lakši i jednostavniji i brži ulazak ove regije u Evropu, ulazak kroz balkansku saradnju, kroz ukidanje carina, kroz liberalizaciju pasoškog viznog režima i da mi moramo stvarati na ovom prostoru Balkana pretpostavke kako bi zajednički ušli u Evropu. Tu nam je veća šansa nego pojedinačni napori i možda i iluzije da ćemo tako lako preskočiti sopstvenu senku. Samo deo priče o Srbima u Rumuniji i Temišvaru. Mnogo je toga još neispričanog, ali verujemo da će biti još prilike. Do tada, prijatno.